Najviše od svega na svijetu ja volim jesti, a osjećaj i gladi kod mene stvarno su česti. Kad trbuh mi zasvira, jelo na stol se servira, kad ti savršeni mirisi ne daju mi mira. Dobar dan, dragi slušatelji. Slušate radijsku emisiju Kada ljubav prema hrani postane problem učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. Danas govorimo o ozbiljnoj temi koja nas muči i o kojoj nerado javno govorimo. Riječ je o prekomjernoj debljini i pretilosti. Ovaj problem istražili smo iz svih uglova, pregledavali članke, razgovarali s brojnim učenicima i stručnjacima. Svi stručnjaci s kojima smo razgovarali rekli su isto. Problem je naš način života, prehrambene navike, manjak fizičke aktivnosti, prezaposlenost roditelja. O problemu prekomjerne težine i pretilosti razgovarali smo s liječnicom Bojanom Hrkač. Danas je sve veći broj djece sa pretilošću i znači ta pretilost poprima epidemijske razmjere u djece i adolescenata. Znači Hrvatska spada danas u nekakve razvijene zemlje, pa se danas računa da je negdje oko 30% pretile djece, odnosno od 25 pa čak i do 50% ako se računaju body mass index veći od 85. Učenici nižih razreda naše škole ne znaju što je pretilost, ali zato svi jako dobro znaju što je dijeta, tko sve drži dijetu i zašto. Isto tako, bez ikakvih problema navode nadimke za osobe s viškom kilograma. Elegantno popunjeni. Bucko i bucka. Praščić. Debelo ili debelo. Naravno, ovi nadimci nisu ugodni i nastali su kako bi nekoga ponizili ili uvrijedili. Kada bismo bili svjesni kakvu štetu radimo osobi kojoj se rugamo, nikada i to ne bismo izgovorili. Rugaju mi se jer sam velika, a ja se zbog toga osjećam odbačeno, usamljeno i kad dođem kući znam se požaliti mami i čak sam nekad znala i plakat zbog toga. No, ima i učenika kojima se ne usudimo rugati jer su veliki i snažni. Meni niko ništa ružno ne govori zato što me se boje. Ispitali smo učenike kako bi doznali što najviše vole jesti. Najčešće navode picu, špagete, pohano, kruh i nutelu, krafne, ali vole i... Ja volim ćevape sa roštilja, janjetinu koja se okreće na ražnju, svo meso, palačinke i sve drugo osim gljiva. Ja volim palačinke iz krepsa, a te su palačinke sa bijelom čokoladom, crnom čokoladom, preljevom od bijele i crne čokolade, sa plazma keksom i 2 kuglice sladoleda. Očigledno je, slušajući ove izjave, da mnoga djeca vole jesti. Međutim, ponekad pretjerana ljubav prema hrani zna završiti ozbiljnim problemom. To znači da bismo trebali jesti u umjerenim količinama. A bilo bi dobro da u prehrani budu zastupljeni proizvodi od žitarica, voće, povrće, meso, riba, mliječni proizvodi, a smanjiti masti i slatkiša. Znamo da bismo trebali imati 5 obroka dnevno. Pa zašto onda nezdravo jedemo? Budući da je redovita tjelesna aktivnost jako važna u prevenciji ove bolesti, zanimalo nas je koliko se djeca danas igraju. Kako provode dane? Ne igram se često s prijateljima, ne idem uopće van, sjedim stalno za računalom i mobitelom, a i ako odem nekad van, idem na palačinke. Pa prvo jako puno sjedim u školi i onda kad dođem kući puno vremena provodim gledajući televiziju, igrajući igrice i ne izlazim baš često van s prijateljima, nego eventualno imam 2 puta tjedno trening. Ove dvije izjave najbolje ilustriraju suvremeni način života, kojemu je obilježje nedostatak tjelesne aktivnosti. Najteži dio u ovoj emisiji bio je razgovor s učenicima koji su osvijestili svoj problem. Bore se s njim i to ne samo s prekomjernim kilogramima. Koliko je ta borba teška svjedoče sami.
Mislim da trebam smršaviti, prvenstveno zbog zdravlja, a na tome najviše podsjećaju tata i baka. Pa ja shvaćam da imam problem pretilosti i taj problem me jako sputava kroz cijeli život. Prestao sam trenirati svoj najdraži sport zbog pretilosti, ne volim pokazivati svoje tijelo, ne volim ići na bazene, na more, na plažu, nemam više samopouzdanje kao što sam imao prije i to mi jako ugrožava moj socijalni život. Nismo znali ili nismo htjeli razmišljati kako je djeci s debljinom, kako se osjećaju. Sve mi to djeluje strašno. Sad mi je žao što sam možda ponekad i ja nekim svojim postupkom pridonijela da se moji razredni prijatelji tako osjećaju. U školi učimo kako živjeti zdravo. Učimo piramidu zdrave prehrane i kako nam je fizička aktivnost neophodna da bismo bili zdravi. No postoje i projekti koji se dodatno bave ovom problematikom. O tome smo nešto saznali od naše učiteljice tjelesne i zdravstvene kulture Mirne Matej-Švaganović. Vrtim zdravi film, projekt koji provodimo u školi, je projekt Hrvatskog školskog sportskog saveza u suradnji sa Nestleom. Provodi se uglavnom u 7. razredima, zadnjih par godina je prešao i na 5. i 6. razrede. Cilj samog projekta upoznati je učenike sa važnošću pravilne prehrane, uravnotežene prehrane i naravno bavljenje tjelesnom aktivnošću. Dakle, ovoj se temi sve zna. Treba smanjiti količinu hrane i više vježbati. No zašto je ovaj problem teško rješiv? Teško se nosim sa svojim problemima. Unutar mene često se događa borba, hoću li nešto pojesti ili neću. Nekad se desi da nekad ne pojedem, a nekad se desi da izgubim kontrolu i da nešto pojedem po trici, što me kasnije grijeh bode srce. A i na to se nadodaje moja ljenost, što mi sprječava daljnje treniranje. Pokazuju li nam uvijek roditelji svojim primjerom kako se boriti s ovim problemom? Ja znam da je moja mama sa svojom prijateljicom bila na dijeti, svaki dan su išli u teretanu i onda nakon teretane su otišle u fast food i dobro se najele. Big Mama! Naravno, tu su i mediji koji nam ne pomažu na pravi način. Nameću nam idealna mjerila ljepote i zdravlja koje teško možemo slijediti. Reklamiraju nezdravu hranu i slično. Razgovarale smo i s našom školskom psihologinjom Ivanom Pavić i saznale što sve ona radi vezano za ovu temu. Osim što nam je govorila o potrebi razvijanja samopouzdanja kod učenika, rekla nam je i: savršeno tijelo ne postoji, pogotovo ne ovo kako mediji nerealno šalju poruku. I ono što je najbitnije je da privlačnost nije samo u izgledu, puno se više cijeni o tome kako je čovjek iznutra. Na kraju što reći, ovaj problem je velik, ali i rješiv. No najviše nam treba volje i ustrajnosti. Uz to dobro dođe podrška obitelji, prijatelja i cijelog društva. Slušali ste radijsku emisiju Kada ljubav prema hrani postane problem, Osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskog Broda. Novinarka Ana Milošić. Snimateljica Elena Karlović. Tekst čitale Elena Karlović i Ana Milošić. Mentorica profesorica Marija Matić.